Hvaljen Isus, poštovani slušatelji emisije, u zemlju Karmela ja vas dovedoh. Ja sam brat Jakov od Križa, bosonogi karmeličanin, trenutno đakon na službi u Splitu. Danas bih volio progovoriti o jednoj temi za koju mislim da je izuzetno važna, pogotovo za ljude danas. A uvelike ću se nadovezivati na svoju prošlu emisiju iz siječnja, tako da vam preporučujem da ju pogledate u našoj arhivi na internetu. Danas ćemo započeti govorenje o tamnoj noći, o kojoj opsežno piše Sveti Ivan od Križa. Već samim brzim pregledom sadržaja na internetu možemo vidjeti da su se zapravo mnogi autori interesirali za ovaj fenomen. Čak možemo reći da se uvelike udomaćio izvan katoličke crkve, premda je sam termin popularizirao Sveti Ivan od Križa. Čak bi se usudio reći da je to postao nekakav jeftin termin za označavanje niza stanja, pri čemu je često sveden na jednu od etapa životnog razvoja. Koristi se i za opisivanje teških životnih situacija, kao što su smrt drage osobe, prekid veze ili braka, ili nekakva dijagnoza smrtonosne bolesti. Ovaj koncept je dosta popularan, jer kad se osobi kaže da je u tamnoj noći, ona dobiva snagu za život, jer time njezine patnje dobivaju smisao. Patnje tako u kontekstu tamne noći postaju znak razvoja, a ne destrukcije. Ako ćemo čitati nekakva dijela iz psihologije koje se bave ovom temom, može nam se činiti da je tamna noć samo jedan uobičajen psihički proces, a da nije proces pasivnog čišćenja kojeg čini Bog u životu čovjeka. Ali kako smo naglasili u prošloj emisiji, to ipak nije tako. Sveti Ivan od Križa, bosonogi karmeličanin i naučitelj crkve, svojim je dijelima rasvijetlio ovaj fenomen. On se prije njega uglavnom svrstava u područje mlakosti i duhovne ljenosti. Prije se smatralo da ako osjećaš suhoću u molitvi, da si sigurno nešto sagriješio i da to ne želiš priznati. A to je tim dušama stvaralo dodatno opterećenje i stres. Svetac je, kroz duhovno vodstvo, ali kroz svoj sam život, uočio da suhoća u molitvi i duhovne patnje ne moraju uvijek biti povezane s mlakošću ili grijesima, već da mogu i često jesu plod Božjeg djelovanja. Baš jedan proces čišćenja koji čovjeka lišava od navezanosti na ono stvoreno, da bi ga tako Bog mogao sjediniti sa sobom. Zahvaljujući Ivanu od Križa, pojam noći ušao je u govor o redovitom putu duhovnog života. Sad bih prešao na prikaz tamne noći kako ju predstavlja ovaj svetac, a u jednoj od sljedećih emisija bih predstavio neka suvremena tumačenja. Ova će vam emisija tako moći poslužiti kao svojevrstan tumač, da biste mogli lakše razumjeti knjigu Tamna noć, koju vam preporučujem za čitanje. U njoj svetac primarno govori o pasivnoj tamnoj noći, onoj koja je plod Božjeg djelovanja u čovjeku, a aktivne aspekte te noći detaljnije razrađuje u dijelu Uspon na goru Karmel. Govorenje o ovim aktivnim aspektima ću ostaviti i ja za neku drugu prigodu. Ipak je važno naglasiti da u kontekstu tamne noći, aktivno i pasivno nikad nisu dvije potpuno odvojene kategorije. Ljudski čin i božansko djelovanje nisu jasno odjeljeni, već se događaju paralelno, a ovisno o tome što će dominirati u danom trenutku, govorimo o aktivnom i pasivnom čišćenju. Pasivna askeza sastoji se od prihvaćanja svih nedostataka i kušnji koje dolaze mimo naše volje. Tako već u prvim recima svoga dijela Tamna noć, Sveti Ivan od Križa daje kontekst tog fenomena, ističući da o njoj govori duša koja je kroz tamnu noć prošla, odnosno da o njoj govori nakon sjedinjenja. Svetac ističe da je u svojoj srži tamna noć kontemplacija koja čisti i koja na pasivan način dovodi do toga da se duša odrekne same sebe i svih stvari, a to će činiti zbog toga što je motivirana ljubavlju koju je Bog ulio u kontemplaciji. Sveti Ivan od Križa tamnu noć također smiješta u sustav triju putova o kojem smo govorili u prošloj emisiji i govori da se radi o stanju između stanja naprednih i savršenih. Na početku u ovom poglavlju govori o tamnoj noći kao jednoj, dok će kasnije govoriti o dvije noći, i pri čemu ju dijeli na tamnu noć osjeta i tamnu noć duha. Iz ovoga zapravo slijedi da se radi o samo jednoj noći, koja je zbog didaktičkih razloga podijeljena na dva dijela, koje Sveti Ivan od Križa naziva dvama noćima. Zapravo, možemo reći da jedna noć izaziva dvije tame čišćenja, u ovisnosti o dva dijela duše, osjetnom i duhovnom. Noć osjeta je prva, ona čisti osjetni dio duše.
Ova je tamna noć prilično česta, budući da se odnosi na početnike u duhovnom životu. Tamna noć duha je znatno rjeđa i ona služi čišćenju duhovnog dijela duše, te je nekako karakteristična za napredne u duhovnom životu i radi se o jednom vrlo visokom mističnom fenomenu. Budući da se ipak radi o jednom stanju koje je za dušu vrlo izazovno i teško, Bog će dušu u tamnoj noći pripustiti tek kad je prethodno jača duh. Sveta mala Terezija tako, na primjer, govori da je jedina stvar zbog koje je zahvalna u ovoj tamnoj noći što je Bog pripustio tek tada kad je bila sposobna podnijeti. Tako evo, nakon kratkog uvodnog dijela o tamnoj noći, Ivan od Križa prelazi na govor o milostima početnika u duhovnom životu, nakon čega donosi vrlo korisno poglavlje o njihovim nesavršenostima. Taj njegov govor o milostima i nesavršenostima početnika služi kao argumentacija za potrebu tamne noći. Naime, autor uočava da ovi početnici mnogo rade, ali jako često ne rade to za slavu Božju, već zbog svoje ugode. I tu se zapravo vidi taj njihov nedostatak kreposti. Nakon tog uvodnog dijela, u kojem svetac kontekstualizira tamnu noć općenito, prelazi na govor o tamnoj noći osjeta. Ipak treba imati na umu prethodnu napomenu da se u srži radi o jednoj tamnoj noći, te da se rečeno tamnoj noći osjeta dovršava tek završetkom tamne noći duha. Za tamnu noć osjeta Ivan od Križa govori sljedeće. Prva noć je gorka i strašna za osjete, no druga se ne može ni usporediti s njom, jer je jednostavno užasna i strahovita za duh. Ovime zapravo daje gradaciju ova dva stanja, tamne noći osjeta i duha. U nastavku ističe smisao tamne noći osjeta i kaže da Bog noću osjeta želi odvojiti početnike od ovisnosti od osjetila i diskurzivne meditacije. Diskurzivna meditacija je ona molitva u kojoj mi molimo svojom glavom, razmišljajući. A to svetac prethodno naznačava kao osobinu početnika na duhovnom životu. Ta početna ugoda je bila potrebna da bi se duše ojačale u vjeri i zapravo ljubavi za Boga. Sveti Ivan od Križa ističe da su se duše, nakon što su se vježbale jedno vrijeme u krepostima i ustrajale u meditaciji i molitvi, upravo zbog ugode i raznih milosti kojim je Gospodin udjeljivao, odvojile od svijeta i dobile duhovnu snagu potrebnu za nastavak duhovnog puta. Ovdje sad odjednom nastaje jedan nagli prijelaz, budući da su se usred ugode u molitvi odjednom duše zatekle u tami i ne znaju što se događa i ne znaju kako bi dalje trebale moliti i razmatrati. I da bi se dobro moglo ući u noć osjeta, nužna je i obnova osjeta. Zbog toga će u nju lakše ući sabrane duše, koje su se prethodno ojačale molitvom i odvojile od svijeta. Ovdje bih primjerice mogao dati jedan primjer osobe koja se obratila na karizmatskom susretu. Ona je radosna, upoznala je Gospodina, osjeti brojne ugode u molitvi, ali nakon nekog vremena, unatoč tome što i dalje živi bez grijeha, više ne može moliti kao prije i ne osjeća ugodu u svemu onome što je prije oduševljavalo u duhovnom životu. Na ovome mjestu sad dalje Ivan od Križa donosi poznate kriterije. Nalazi li se osoba u tamnoj noći ili je razlog suhoće koju duša osjeća plod grijeha i nesavršenosti, slabosti ili tjelesnih nedostataka. Prvi znak o kojem govori svetac je taj da duša ne osjeća ugodu i utjehu u Božjim stvarima, ali jako važno ovdje reći da ih ne osjeća ni u stvorenim stvarima. Razlog leži u činjenici da Bog želi dušu potpuno pročistiti i pročistiti njen osjet. Ukoliko razlog suhoće ne bi bio u tamnoj noći, odnosno ako bi ta suhoća bila plod grijeha, postojala bi određena ugoda u stvorenim stvarima. Ovim kriterijem Ivan od Križa isključio grijeh kao uzrok suhoće, ali je i dalje moguće da je melankolija uzrok, zbog čega je nužan drugi znak kojeg donosi svetac. Drugi znak govori da se duša često sjeća Boga i žali što mu ne služi i što se okreće od njega. Iz ovoga znaka jasno proizlazi da suhoća nije plod lijenosti i mlakosti, budući da u tome slučaju duša ne bi osjećala žaljenje zbog toga što ne služi Gospodinu. Zanimljivo je da u ovom broju svetac ističe da suhoća može biti, a često jest, pojačana melankolijom. Uzrok suhoće je taj što Bog prenosi dobra od osjeta na duh, pri čemu osjeti nisu sposobni doživjeti stvari višega reda, pa zbog toga ostaju tako suhi i prazni. Drugim riječima, Bog ulazi dublje u čovjekovu dušu. Premda mi to tako ne doživljavamo,
duh se pritom jača. Ivan od Križa govori sljedeće. U ovom stanju motrenja, to jest kada duša od razmatranja prelazi u stanje naprednih, Bog u njoj radi i zato joj vezuje unutarnje moći, ne puštajući joj nikakva oslonca u razumu, niti ugodnosti u volji, niti reda u pamćenju. I sad treći znak koji donosi Ivan od Križa je nemogućnost vraćanja u stanje dobrog raspoloženja. Tim znakom autor isključuje mogućnost da suhoća dolazi iz lošeg raspoloženja. Svetac argumentira da kad bi se radilo o neraspoloženju, duša bi se nakon perioda tog lošeg raspoloženja mogla vratiti u stanje gdje je bila prije. Također ističe da kod nekih to stanje nemogućnosti razmatranja nije neprekidno i to se posebno često može naći kod onih mlakih duša koji ne idu putem kontemplacije, već koji idu jednim aktivnijim životom. Kod njih se dinamika duhovnog života razlikuje zbog toga što njih Bog postavlja u noć da ih ponizi vježba i da im preobrazi osjete, a ta noć nema za cilj da ih povede na put duha ili na put kontemplacije, kao što je slučaj za kontemplativne duše. Ovdje se nalazi ključno mjesto u ovome dijelu koje je važno imati pred sobom pri tumačenju tamne noći, a to je i dobro treba naglasiti da ne dovodi Bog do kontemplacije sve koji se promišljeno vježbaju na duhovnom putu, dapače, niti polovicu, a razlog je poznat samo njemu. U tamnoj noći osjeta počinje se manifestirati ono što će se kasnije radikalizirati u tamnoj noći duha, a to je da se duše u ovom stanju boje da je za njih svršilo svako duhovno dobro i da ih je Bog napustio, budući da ne nalaze zadovoljstva ni u jednoj dobroj stvari. Ovdje Ivan od Križa daje i savjet kako se ponašati u ovoj situaciji. I on kaže, upravo to jedino i moraju činiti. Neka ostane duša slobodna i mirna, ne zaokupljena nikakvom spoznajom i mišlju i neka se ne skrbi o čemu će misliti i razmatrati. Neka se zadovolji samo mirnim pogledom punim ljubavi na Boga bez skrbi, napora i želje da ga čuje i uživa. Čak i onda kad te duše osjećaju da ne čine ništa, one trebaju ostati mirne. Iako duša ne osjeća ništa, budući da se ljubavni žar u početku ne može osjetiti, ili zbog toga što duša još nije prihvatila, jer joj narav nije bila dovoljno pročišćena, ili zbog toga što mu se nije dalo mirno mjesto u duši. Ponekad će duša taj ljubavni žar ipak moći osjetiti, te će se on u ovoj fazi tamne noći manifestirati najviše kao jedna žudnja za Bogom. Bog ipak potamnjuje u tamnoj noći osjeta duh i otkida ga od razmišljanja, odnosno od misaone ili diskurzivne molitve. Ipak duši ostaje svojstveno to da se ona redovito sjeća Boga i da se boji da se na duhovnom putu ne bi vratila unatrag, te dosta nekako hoda u strahu, nikad zadovoljna sobom. Ovo zajedno s činjenicom da unatoč kušnjama duša ustraje u duhovnim vježbama, upućuje nas na činjenicu da se duša u tamnoj noći vježba u mnogim krepostima, i to potpomognuta Duhom Svetim. Sad govoreći o konkretnim aspektima tamne noći osjeta, Ivan od Križa ističe da je tamna noć popraćena velikim trpljenjem i sjetilnim napastima, i da to stanje traje jedno duže vrijeme. Među napastima o kojima svetac govori, istaknut će napasti prema bludnosti, duh psovke, a nekima se pojavljuje i duh vrtoglavi, koji dovodi do toga da duša bude opsjedana skrupulama, te ne može imati duhovnog mira. I za ovu kušnju svetac kaže da je jedna od najtežih muka i strahota ove noći, i da se mnogo približava onome što se događa u noći duha. Svetac jasno ističe da se ne može reći koliko će ta tamna noć dugo trajati. Jačina i trajanje ovisi o tome koliko se nesavršenosti mora pročistiti, te o tome prema kojem stupnju ljubavnog sjedinjenja Bog želi uzdići dušu. Brže i jače će biti pročišćeni oni koji mogu više trpjeti, dok će one, nazovimo mlitavije duše, voditi polagano. Tim dušama Bog daje trenutke mira i utjehe, da ne malakšu i ne potraže utjehu u svijetu. Nakon te noći osjeta ulazi se u ono što sveti Ivan naziva putom duha, putom naprednih, putom rasvjetljenja
ili putom kontemplacije. Sad ćemo prijeći na govor o tamnoj noći duha. U samom početku govora o tamnoj noći duha, Sveti Ivan od Križa ističe da između tamne noći osjeta i duha postoji razdoblje u kojem duša osjeća utjehe. Ovo razdoblje traje različito dugo, a može potrajati nekoliko godina. U tom međurazdoblju duša lakše moli, ima izraženiju unutarnju radost nego što imala prije noći osjeta. U molitvi duša lako ulazi u kontemplaciju za koju više nije potrebno prethodno diskurzivno razmatranje. Ipak su i u ovom razdoblju moguća i česta su stanja suhoće i razne druge tegobe koje su ipak dosta kratkotrajne. Ovo Sveti Ivan pripisuje nagovještaju druge tamne noći. Te se duhovne tegobe sada češće osjete i na tijelu, te se mogu očitovati kao slabost, bolovi u trbuhu, zbog čega posljedično i duh trpi. Ova je povezanost duha i tijela sada dosta izraženija nego prije, jer su osjeti nakon tamne noći osjeta pročišćeni. Ukoliko bi došlo do nekakvih mističnih iskustava, oni se često očituju ushitima, nesvjesticama i šešenjem zglobova. To je zbog toga što duh još nije pročišćen drugom tamnom noći, znači tamnom noći duha. Nakon te tamne noći duha, takva stanja prestaju jer duše posjeduju slobodu duha i ne dolazi do tog nekakvog zatamnjivanja i malaksanja osjeta. U drugom poglavlju svetac navodi nesavršenosti naprednih, zbog kojih je potrebno ući u tamnu noć duha. Dakle, bez obzira što duša bila pročišćena tamnom noći osjeta, i dalje postoje brojne nesavršenosti i svetac ih nabraja da bi zapravo argumentirao zbog čega do ovog stanja dolazi. Radi se o jednim nesavršenostima koje ostaju duhu poput korijena kojega treba iščupati. Osim toga, svetac govori da napredne duše nerijetko imaju i razna viđenja i doživljaje koji nisu od Boga, već dolaze od đavla. Moguće također da duša ima lažne spoznaje i da bude u raznim zabludama. Za ono što se događa u tamnoj noći duha, svetac kaže sljedeće. Bog ogoljuje njihove moći, sklonosti i osjećaje, kako duhovne, tako i osjetne, kako vanjske, tako i unutarnje, ostavljajući razum u tami, volju u suhoći, ispražnjuje pamćenje i osjećaje duše u najvećoj muci, gorčini i tjeskobi, lišavajući dušu one slasti što je prije uživala u duhovnim dobrima. Duša zapravo sada postaje odvojena od svih svojih svačanja. Volja je u tjeskobi, pamćenje je na mukama. Zbog ovoga je duša primorana pouzati se u tamu čiste vjere. Znači jedino što je osjetanjena volja, gurati naprijed. I vođena tom voljom duša izlazi iz sebe, iz tog jednog svog niskog i manjkavog načina štovanja Boga, i tada je zapravo ni sjetilnost, ni đavao ne čine prepreku. Zbog toga i Sveta Terezija Benedikta od Križa kaže da je tamni put vjere sigurni put do Gospodina. U petome poglavlju svetac sažeto govori da je tamna noć istovjetna ulivenoj kontemplaciji. I on zapravo ovdje izjednačava ta dva kolosijeka, kolosijek čišćenja i kolosijek molitve. Ujedno objašnjava i kako je uopće moguće da Božju blizinu čovjek doživljava kao tamu, te ističe da je to stoga što je čovjekova duša previše malena i niska da bi mogla spoznati Božju veličinu. Budući da duša još uvijek sadrži svoje nečistoće, pročišćenje božanskim svjetlom zbog toga biva vrlo bolno. Duša se uslijed čišćenja osjeća, kako će svetac reći, toliko bijednom i nečistom da joj se čini da se Bog postavio protiv nje i da je ona postala njemu protivna. Ova sumnja da je od Boga odbačena, uzrok je neizmjernoj žalosti i boli. Pa će dodajem da je jedna od najtežih muka. Svetac također ističe da duša spoznaje svoju nedostojnost Boga i bilo kakvog stvorenja, te ju muči pomisao da nikada neće ni biti dostojna i da je za nju svršeno svako dobro. Drugi uzrok patnje je naravna, moralna i duhovna slabost duše. Zbog ovoga duša malakše, posebno jačim Božjim zahvatima. Istaknut će da bi duša ovim trenucima radije odabrale smrt kao olakšanje i bolju sudbinu. Osim ovih muka, duša osjeća da je izgubila oslonac u stvarima u kojima ga je prije nalazila, te da zapravo nitko više nema samilosti prema njoj. Treći razlog zbog kojeg duša trpi je
ujedinjavanje dviju krajnosti u duši, one božanske i one ljudske. Božanska krajnost duši oduzima osjetne navike i sve ono što je bilo vlastito starome čovjeku. Osim toga, ona joj, kako svetac kaže, mrvi i satire duhovno biće, tako da se duša osjeća kao poništena i satrta na pogled svojih bijeda, proživljavajući krutu smrt duha. Svetac ističe da je u cijelom ovom stanju duši najteže to što joj se čini očitim da je Bog odbacio i da je ostavio u tami. Ovim patnjama kaže sljedeće. I zaista, kad pritišće motrenje koje čisti, duša veoma živo osjeća sjenu smrti, te muku i bol pakla, što se sastoji u tome da se ona osjeća bez Boga, kažnjena i odbačena bez njega, i u tom da misli da se on veoma srdi za nju, na nju. Sve to duša u ovom stanju osjeća, ali ima tu još nešto. Veliki osjećaj straha čini da misli da će tako uvijek biti. Osim ovih nabrojanih tegoba, duša osjeća i napuštenost i prezir od strane svih stvorova, i to posebno od strane prijatelja. Četvrti način muke vezan je uz uzvišenost tamnog motrenja, koje u duši dovodi do njoj suprotnih osjećaja, a to je osjećaj krajnje bijede i nevolja. Možemo reći da je Bog kao sunce koje toliko zaslijepi čovjeka da čovjek ne vidi ništa, premda mu je doslovno pred nosom. Duša osjeća prazninu i siromaštvo u vremenitim, naravnim i duhovnim dobrima. U ovim mukama Ivan od Križa ipak vidi Božju brigu za čovjeka, budući da te oštre muke traju kratko, jer ih u suprotnom duša ne bi ni mogla preživjeti. Svetac će istaknuti da duša u ovom stanju vide pred sobom otvoren pakao i svoju propast, te da su ove muke vrijednije od muka čistilišta, zbog čega će se duša u njemu zadržati manje, ako uopće i dođe do čistilišta. Duša u tamnoj noći misli da njezine nevolje neće nikada prestati. Osim toga, ne uspijevaju utješiti ni duhovnici, jer uvijek misli nekako da duhovnici ne spoznaju dubinu njezinih zloća i njezinih patnja. I da oni ne vide što ona vidi i osjeća. I da zbog toga nisu u mogućnosti da ju mogu razumjeti i da to ne može izliječiti njihovu duboku zloću. U ovome poglavlju svetac daje vremenski okvir tamne noći i govori da ona traje nekoliko godina. U tome razdoblju ipak postoje određene razdoblje utjehe, u kojima Bog duši daje trenutke rasvjetljenja i ljubavi. U ovim trenucima utjehe duša nekad može i pogriješiti, povjerovati da su te muke prošle, budući da ne uspija vidjeti korijenje svojih grijeha. Ipak ovi trenuci utjehe su dosta rijetki i najčešće i u njima samima duša osjeća da će joj neprijatelj ponovno nauditi i to na način gori nego prije. A kad onda opet uđe u tamu, boje se da neće iz nje izaći. Premda znaju da ljube, a Ivan od Križa stvarno naglašava da ove duše uistinu ljube Boga djelotvornom ljubavlju, ova ih ipak misao ne hrabri, već ih zapravo dodatno opterećuje, jer misle da su previše bijedne da bi ih Gospodin ljubio. U sebi nalaze brojne razloge da budu odbačene i prezrene od Gospodina i od svakog drugog stvorenja. Dušu koja je u tamnoj noći muči i to što ne može moliti i misliti o Bogu kao prije. Sveti Ivan od Križa kaže da ovo nije ni vrijeme za govorenje s Bogom, već je to nekako vrijeme za strpljivo podnošenje vlastitog čišćenja. Ovo je vrijeme Božjeg djelovanja u duši i zbog toga duša ni ne može činiti ništa. Svetac kaže da duša nije sposobna moliti, niti pažljivo prisustvovati bogoslužju, pa niti paziti na koji vremeniti posao, dapače je čisto podložna takvim rastresenostima i tako dubokim zaboravnostima u pamćenju, da je prolaze mnogi razmaci vremena, a da kasnije ne zna što je radila ili mislila, niti može biti pažljiva, koliko god to htjela, na bilo koju stvar što radi. Svetac ovo tumači čišćenjem razuma, volje, ali i pamćenja. Tamo u kojoj se duša nalazi, svetac objašnjava slikom svjetlosti koja pada na staklo. Božanska svjetlost zatamnjuje naravno svjetlo, pri čemu duša nije svjesna da je osvjetljena, već se zapravo čini da je u tami. Kad ipak to svjetlo naiđe na nekako razumijevanje pojedine duhovne stvari i savršenosti, duša to vidi i razumije jasnije nego prije.
Dakle, prije dok smo imali nekakvu spoznaju, ona ipak ne bila toliko duboka, ne bila toliko prodorna. A sada, kad ta božanska zraka padne na nekakvu osjetnu spoznaju, nekako duboko tajstvo, duša to spozna na jedan puno bolji, dublji, prodorniji način. Jednako tako, kad duša naiđe na svoje nesavršenosti, opaža to nekako duhovno svjetlo koje posjeduje. Ovo također uspoređuje sa svjetlom koje ne uočavamo kad prolazi kroz čisti zrak, ali vidimo zrak u svjetlosti kad udari u prašinu ili neki drugi predmet na svom putu. Osvrćući se na moguće trajanje tamne noći, prije smo rekli da traje prosječno nekoliko godina, ali konkretnije svetac ističe da noć traje onoliko dugo koliko je potrebno da se poruše navike u shvaćanju. U 9. poglavlju druge knjige izravnije govori o konkretnim manifestacijama tamne noći. Svetac kaže da je duša lišena svakog naravnog oslonca, utjehe i shvaćanja. A ovo objašnjava tako zapravo što tumači da se duh povlači od našeg prosječnog, običnog načina mišljenja, te se pomoću kontemplacije stavlja u stanje tjeskobe i teškoće, pamćenje udaljeno od ugode i te nekakve mirne spoznaje, te mu se sve čini jako dosta tuđim, različitim nego prije. Reći će i da se duši čini da s mukom ide izvan sebe. Ovdje zapravo se događa to da unutarnji mir kontemplacije nadilazi naš razum, te se napušta prijašnji mir na osjetnoj razini koje duša uživala. Svetac također govori i o strašnim sumnjama i strahu da je duša izgubljena i da je svako dobro za nju zauvijek završilo. Ivan od Križa kaže da je duh prožet tako dubokom boli koja čini da provaljuje u jake duhovne jecaje i ridanja. Duša se nekad rasplače kad zato ima jakost i mogućnosti, ali svetac ipak napominje da zato rijetko ima snage, odnosno da rijetko uspjeva uživati tu utjehu. Ivan od Križa kaže i da ridanje nekad dušu toliko prožme da bude ispunjena neizrecivim duhovnim tjeskobama i bolima. Na razini volje dolazi do muke, sumnje i straha koje nekako nikako ne prestaju proganjati. Premda se duši čini da su ove boli plod Božjeg djelovanja, svetac ističe da Božji duh ne može nanijeti muku. Dajući tumačenje smisla tamne noći, svetac daje primjer drveta, iz kojega vatra izvlači vodu, da bi ono moglo gorjeti stabilno. Bog tamnom noći izvlači iz duše sve nečistoće, te ju čini tamnom i crnom, tako da sebi izgleda gorom nego što je bila prije. To je zato što zapravo duša tek sada jasnije vidi svoja zla, te joj se čini da Bog ima razloga da ju ostavi. Svetac ističe da je svjetlo koje dušu sada čisti isto ono koje će ju preobraziti. Koristeći sliku čistilišta, uočava da se ova vatra hvata na nesavršenosti koje duša ima. Kad ne bi imala nesavršenosti, zapravo ne bi imalo što gorjeti i boljeti dušu. A čak i kad dođu određeni trenuci olakšanja prije završetka tamne noći, duša i dalje osjeća taj korijen muka koji joj preostaju, te osjeća prijetnju novih patnji koje nekako dolaze. Duh se osjeća ranjenim tim jednom božanskom ljubavlju, premda pati na razini osjetila ne osjeća ništa posebno. Ovo je ta nekakva ulivena ljubav, više pasivna nego aktivna. Ima pojedine vlastitosti sjedinjenja, do kojega ta tamna noć u konačnici treba dovesti, kako smo u prošloj emisiji govorili. Svetac kaže da duša trpi dvostruko. S jedne strane, trpi zbog duhovne tame u kojoj se nalazi i koja se očituje sumnjama i strahovima, a s druge strane trpi od ljubavi prema Bogu koja ju ranjava. Iako se duša nalazi u tami, osjeća usred muka da neko tiho pomaže i da neka sila jača. A kad prestane taj teret muka, i ta neka podrška nestane, te se duša osjeća samotnom i praznom. Ljubav o kojoj je prethodno govorio ne osjeća se ipak stalno, ali kako čišćenje duha napreduje, sve će se češće osjećati. Ivan od Križa ističe da je moguće da volja ljubi, a da razum to ni ne shvaća. Ovo je povezano s činjenicom da se kod čišćenja prvo čisti volja i s njoj je povezana ljubav, a tek onda razum. Ovdje bih mogao istaknuti citat Svete Male Terezije, koja je u kontekstu svoje tamne noći rekla sljedeće.
Kada pjevam o sreći raja i o vječnom posjedovanju Boga, ne osjećam radost u tome, zato što pjevam samo ono što želim vjerovati. Dakle, voljom koja je bila pročišćena i koja je bila u njezinoj moći, odlučila je vjerovati i nadati se. Ivan od Križa, kad govori o sklonostima, strastima i drugim moćima duše, govori da su osjetne i duhovne težnje uspavane i umrtvljene, tako da duša ne može uživati ni u kojoj stvari, ni božanskoj, ni ljudskoj. Duševne su sklonosti pritisnute, te se ne mogu pomaknuti i naći oslonca ni u kojoj stvari. Mašta je vezana i ne može zapravo ništa suvislo zamisliti. Pamćenje je ugašeno, razum je u tami. A volja ostaje tako nego suha i tjeskovna. Sumarno govoreći, Ivan od Križa kaže da gusti težak oblak leži nad dušom koja vjeruje da je daleko od Boga. Sve su ove sile koje sam sada nabrojao umrtvljene stoga da duša ne bi mogla griješiti. Upravo zbog toga što su ove sile u tami, duša je sigurna, jer nema ni gibanja požuda, želja, razgovora, misli i osjećaja koje inače vode dušu u grijeh. U praktičnom smislu dolazi do straha duše, jer misli da su joj sredstva koja su joj inače pomagala, nestala, a ona koja zapravo pomažu osjeća da su joj na propast zbog toga što su nova i što ih ne razumije. U tami noći motrenja duša je postavljena bliže Bogu, a time joj se čini da je više u tami. Ova je tama ipak ulijeva veliku snagu, već od početka tog procesa, premda ona toga nije svjesna. Evo, ovime sam nekako nastojao napraviti sažetak govora o tamnoj noći Svetog Ivana od Križa. U sljedećoj ću se emisiji osvrnuti više nekakva suvremenija tumačenja ovog fenomena i možda u jednom praktičnijem smislu govoriti o konkretnim poteškoćama. Evo, to je bilo sve, dragi slušatelji, emisiju U zemlju Karmela ja vas dovedoh. Želim vam ugodan ostatak dana i Božji blagoslov.